Dobar dan, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 1 gledajte. Održana komemoracija za Ivicu Osima, posljednji ispraćaj velikana BH sporta u 14 sati. Ukrajinska vojska najvjerojatnije je dobila bitku za Harkiv, objavio Institut za proučavanje rata. Za ulazak u Austriju od ponedjeljka će biti ukinute sve epidemiološke mjere. Večeras finale Eurosonga za najbolju pjesmu Europe natječe se 25 zemalja. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je kako Kijev ne prestaje pokušavati evakuirati sve ljude iz čeličane Azovstalju u Mariupolju. Naveo je kako je riječ o velikom broju ljudi i da su u pregovore uključeni svi u svijetu koji mogu biti najutjecaniji posrednici. U međuvremenu Institut za proučavanje rata priopćio je kako je ukrajinska vojska dobila bitku za Harkiv, drugi najveći grad u zemlji. Borbe u Ukrajini nastavljene su nesmanjenom žestinom. Posebno teška situacija je u opkoljenom Mariupolju. Zauzimanje Lučkog grada na jugu Ukrajine ključno je za ratne ciljeve Moskve. Otpor i dalje pružaju ukrajinski vojnici u čeličani Azovstalj. Opiraćemo se dokle god budemo mogli. Imamo problema sa zalihama municije, hrane, vode i lijekova, ali nastavljamo da pružamo otpor i slijedimo naređenje da držimo odbranu. Nastavljamo se boriti uprkos svemu. U posljednjem obraćanju naciji predsjednik Volodimir Zelenski je izjavio da ne prestaju napori da budu izvučeni svi ljudi iz Azovstalja. Nećemo odustati od pokušaja da evakuišemo sve ljude iz Mariupolja i Azovstalja. Trenutno su u toku vrlo složeni pregovori o idućoj fazi misije evakuacije, uklanjanju teško ranjenih i medicinara. Riječ je o velikom broju ljudi. Naravno, činimo sve da evakuišemo sve ostale, svakog našeg branioca. Već smo uključili sve širom svijeta koji bi mogli biti najuticajniji posrednici. Institut za proučavanje rata je saopštio da je Ukrajina vjerovatno dobila bitku za Harkov, drugi po veličini grad u zemlji. Navedeno je i kako dokazi ukazuju na to da je Rusija vjerovatno odlučila potpuno se povući sa svojih položaja oko grada zbog jačine ukrajinskih protivnapada i nedostatka pojačanja. Sretan sam što potiskujemo okupatore na njihovu teritoriju. Naravno, bilo bi bolje da je sve ovo već gotovo. Volio bih da se vratim kući da vidim svoju porodicu koja se nalazi na okupiranoj teritoriji. Za to vrijeme ne stišavaju se reakcije na mogući ulazak Finske i Švedske u NATO. Te bi dvije države trebale učestvovati na današnjem sastanku ministara vanjskih poslova zemalja članica NATO-a u Berlinu, gdje će se raspravljati o dugoročnoj strategiji. Na sastanku bi trebala biti i Turska, koja bi na primanje Švedske i Finske mogla uložiti veto, a Rusija je ranije upozorila da će odgovoriti ukoliko se NATO približi njenoj granici. U Austriji će od ponedjeljka biti ukinute sve restrikcije za ulazak u zemlju. Putnici koji ulaze u Austriju više neće morati imati potvrdu o cijepljenju, preležanom koronavirusu ili negativni test. Novi režim ulaska u zemlju važi za građane iz svih zemalja. U glavni grad Bosne i Hercegovine iduće subote trebao bi doputovati predsjednik Europskog vijeća Charles Michel. Unatoč tome što neće biti otvorena nova runda pregovora o izbornoj reformi, europski dužnosnici pripremaju zajedničku izjavu o nastavku izborne reforme nakon završetka listopadskih izbora. Predstavnici Europske unije po instrukciji predsjednika Europskog vijeća rade na formulaciji zajedničke izjave koju bi potpisali BH dužnosnici, a kojom bi se obvezali da će nastaviti raditi na izbornoj reformi nakon što se održe opći izbori u Bosni i Hercegovini. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik najavio je da ova stranka neće potpisati izjavu. Špekuliše se ili se govori o tome da će on doći. Ali ako on dođe, pa šta? Ta zajednička izjava neće imati naš potpis. Tako da od nas to ne traže. Mi nismo ni bili subjekti neuspjeha toga, ni mi nismo bili u Neumu, mi nismo bili u Sarajevu na tim razgovorima, zato jure oni. U Narodnom pozorištu u Sarajevo upravo je završena komemoracija Ivici Osimu, legendi bosansko-hercegovačkog sporta. Počast Ivici Osimu odali su brojni prijatelji, sugrađani te osobe iz javnog i političkog života. Komemoraciju je pratio Anel Đanković. Dostojanstvena i emotivna bila je današnja komemoracija u čast velikana bosansko-hercegovačkog sporta Ivice Osima u Narodnom pozorištu u Sarajevu. Pored rodbine, prijatelja, kolega,
Na komemoraciju je prisutovao veliki broj bivših igrača koje je Ivica Osim trenirao tokom svoje bogate trenerske karijere. Bila je tu ona čuvena Željina generacija iz 1984. godine koja je stigla do polufinala Kupa UEFA, dakle igrači iz te generacije. Bilo je tu igrača iz Partizana, ali iz reprezentacije Jugoslavije koju je Ivica Osim vodio na svjetskom prvenstvu 1990. godine. Dragan Stojković, Piksi, Zvone, Boban, Safet Sušić, Faruk Hadžibegić i Sreško Katanec i brojni drugi velikani ovog sporta došli su odati posljednji pozdrav velikanu i drugom ocu ili nogometnom ocu, kako su to rekli na komemoraciji, čovjeku koji im je prenio svoje bogato nogometno znanje u godinama kada ih je trenirao. Posebno emotivni bili su i predstavnici Japanskog nogometnog saveza koji su stigli na komemoraciju. Podsjećam, Ivica Osim je doprinuo razvoju japanskog nogometa na veliki način. On je dobio i orden izlazećeg sunca u toj zemlji za veliki doprinos razvoju ne samo nogometa nego sporta u ovoj zemlji. Pored sportista bili su tu i predstavnici kulturnog i političkog života grada i države. Dakle, zaista emotivna komemoracija na kojoj se još jednom istaknuta veličina Ivice Osima i sve ono što je napravio za bosansko-hercegovački sport i Bosnu i Hercegovinu. Sprovod Ivice Osimu je u 14 sati na gradskom groblju Bare. Anele, hvala puno na javljanju. U povodu obilježavanja 77. obljetnice Blajburške tragedije i križnog puta hrvatskog naroda u svibnju 1945. godine, sinoć je održana misa u Blajburgu u Austriji, a jutros je na zagrebačkom groblju Mirogoj održan komemorativni skup. Počast stradalim odalo je uz brojne udruge i izaslanstvo Hrvatskog sabora. Središnja komemoracija za žrtve Blajburške tragedije i križnog puta održana je u Udbini. Obljetnica Blajburške tragedije i križnog puta odnosi se na predaju oružanih snaga NDH 15. svibnja 1945. godine i britanskim snagama kod Blajburga nakon službenog završetka Drugog svjetskog rata, a koji su zarobljene vojnike i civile predali partizanskim snagama. Postoje različite procjene o broju stradalih. U blizini Blajburga te u marševima smrti kroz bivšu Jugoslaviju procjenjuje se da je stradalo od 50 do 250 tisuća osoba, većinom civila, među kojima najviše Hrvata i Bošnjaka. Ugašen je požar koji je jučer planuo u tvornici papira i celuloze Natron Hayat u Maglaju. Vatrogasci su cijelu noć proveli na terenu, potvrđeno je za BHRT iz operativnog centra MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. U požaru nema ozlijeđenih, pričinjena je znatna šteta, ali nije ugrožena proizvodnja. Uzrok požara utvrdit će istraga. Savez sindikata policijskih organa u Bosni i Hercegovini, koji čine sindikat Državne agencije za istrage i zaštitu, sindikat granične policije i sindikat Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, 16. svibnja će održati mirne prosvjede ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Na taj način će iskazati nezadovoljstvo financijskim statusom i odnosom predstavnika vlasti prema zaposlenim policijskim agencijama na razini države. Sindikati zahtijevaju usvajanje izmjena zakona o plaćama i naknadama zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine, kojim se predviđa povećanje koeficijenta za obračun plaće za 0,20 do čina viši inspektor i zvanja stručni savjetnik. Zakon je na dnevnom redu sjednice Doma naroda, koja je zakazana također za 16. svibanj. U areni Paloolimpico u Torinu večeras će biti održano finale 66. Eurosonga, na kojem će nastupiti predstavnici 25 zemalja. Pobjednika Eurosonga, kao i prethodnih godina, odlučit će kombinacija glasova stručnih žirija i publike. Ako je suditi po kladionicama, veliki favorit za pobjedu u večerašnjem finalu su predstavnici Ukrajine, čije šanse se procjenjuju čak na 60%. Među pet su najboljim izgledima još i Švedska, Ujedinjeno Kraljevstvo, Italija i Španjolska. Nakon mnogo preokreta i eliminacije nekih od favorita za pobjedu, konačno su poznati kandidati za veliko finale. U drugom polufinalu dalje su se plasirali Belgija, Češka Republika, Azerbejdžan, Poljska, Finska, Estonija, Australija, Švedska, Rumunija i Srbija.
Podsjetimo, u prvoj polufinalnoj večeri dalje su se plasirali Švajcarska i Armenija, Island, Litvanija, Portugal, Norveška, Grčka, Ukrajina, Moldavija i Nizozemska. Spisak od 25 zemalja koje se takmiče u finalu kompletiran je takozvanom velikom petorkom, koju čine Španija, Velika Britanija, Italija, Njemačka i Francuska i koje se prema pravilu direktno plasiraju u finale. Stanje na online kladionicama govori da je Ukrajina ostala najveći favorit, a prate je Švedska i Ujedinjeno Kraljevstvo, dok su najniže rangirane Rumunija, Njemačka i Litvanija. Pored takmičarskog dijela pripremljen je i revijalni program u kojem će nastupiti i prošlogodišnji pobjednici grupa Måneskin. U naredna tri dana na programu su mečevi 31. kola nogometne MTL Premier lige Bosne i Hercegovine. Tri meča igraju se danas, dva u nedjelju, a kolo će biti zaključeno u ponedjeljak utakmicom na Grbavici. Evo i svih parova. Danas od 15 sati Leotar dočekuje Rudar. Prijedor u derbiju Začelja. Od 17 sati igraju se dva zanimljiva susreta, Široki Brijeg Sarajevo te Velež Tuzla City. Sutra od 15 sati Sloboda će tražiti bodove spasa u duelu protiv Borca, a od 17 se igra hercegovački derbi između Posušja i Zrinskog. I u ponedjeljak posljednji duel kola na Grbavici igraće Željezničar i Radnik u simboličnom terminu od 19 sati i 21 minut. I toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak dana.